Jastrebarskom je održan treći obrtnički forum Obrtništvo Zagrebačke županije, čiji je glavni cilj pronalaženje kvalitetnih rješenja za zaštitu i poticanje razvoja obrtništva te malog poduzetništva. Za razvoj obrtništva u Zagrebačkoj županiji važna je suradnja s gradovima i općinama. Prošle godine čak malo i povećan broj obrta u županiji, no stanje i dalje nije dobro, naglasio je župan Stjepan Kožić. No županija ima načine kako pomoći obrtnicima i poduzetnicima. Županija tradicionalno obrtnička županija i da niz godina se bavimo obrtništvom, a ono nam vraća kroz dobre rezultate koje u gospodarstvu u ukupnom smislu daju dobre rezultate. Prije svega i ono što smo prošle godine na kraju kroz indeks razvijenosti prešli u najrazvijeniju skupinu, to je četvrta skupina, u tome su nam sigurno mnogo doprinijeli obrtnici, poduzetnici, ali ukupno gospodarstvo i posebno zahvala na trudu koji čine. A mi kroz razne programe, potpore, subvencije i na druge načine, i ovaj ili današnji skup je jedan od načina kako se međusobno usuglasiti, na koji način pripomoći našim poduzetnicima, obrtnicima da još bolje funkcioniraju. Vi znate da stanje obrtništva u zadnjih godina i nije dobro, da sukladno tome onda ima problema i ili na prostoru Zagrebačke županije, ali jedan pokazatelj koji govori da broj obrtnika 17. odnosu na 16. se nešto povećao, jer je to mala brojka, ali se ipak povećao, što znači da oporavak ide u tom smislu da se i povećava broj, ali ono što je još bitniji, ukupni prihod, neto dobit i ostali pokazatelji su dobri za Zagrebačku županiju i za naše obrtnike. Ovo je skup, to je obrtnički forum koji je treći put za redom organiziramo kako bi u međusobnoj komunikaciji međusobno čuli od obrtnika što su problemi, koje su naravi i na koji način županija tu najviše može pripomoći. Ono što mi se čini da je danas problem, to je problem edukacije u smislu obrtničkih škola, ali i problem da treba puno kvalificirane radne snage koje nema, a nema je dijelom onda i zbog onoga što smo si kroz kurikulume zadali da će srednje škole imati, a to još danas nema i to je dualno obrazovanje. Vjerujem da će i država u tome dati maksimum, a da ćemo onda mi također pripomoći i da ćemo kroz centre izvrsnosti ili kompetentnosti koje kanimo organizirati u našim srednjim školama pripomoći da nešto tako saživi i da onda učenici kad završe srednju školu budu spremni sa onim svojim diplomama da mogu početi kvalitetno raditi, a ne tek kad počnu raditi da počnu učiti kako bi se trebalo raditi. Ja sam siguran da i određene promocije koje bi u tom smislu trebale ići, a to je da se na neki način promovira da ići u srednju obrtničku školu nije nešto loše. Dapače, kad završite to, da sa diplomom obrtnika imate mogućnost lakog zapošljenja ili da sami otvorite obrt pa na taj način funkcionirate, za razliku od onih drugih koji to teže dolaze do posla i teže se mogu zaposliti. Pa ja vjerujem da će sve ove naše komunikacije u tom smislu pripomoći. A ja ću reći još jednu stvar na koju sam ponosan, a to je da Zagrebačka županija nedavno dobiva, to je obznanje na prima, nagradu Stvaratelji na stoljeća, to je jedna međunarodna nagrada gdje je od 194 prijavljena iz 7 zemalja. Zagrebačka županija će 3.3. primiti tu nagradu i ja ću biti ponosan kad budem to primao.
Kakvi su planovi Kutine po pitanju odmarališta u Malom Lošinju, za kojeg su mnogi Kutinčani emotivno vezani, što se radi u poduzetničkim zonama na području grada, ali najvažnije, kakva je situacija u najvećoj moslavačkoj tvornici Petrokemiji, doznali smo od prvog čovjeka Kutine, Zlatka Babića. Petrokemija je jasno da je najvažnije pitanje za Kutinu, ali ne samo za Kutinu, nego za županiju, a sigurno i šire za Republike Hrvatske po svom značaju u gospodarstvu. Ono što je sigurno da Kutina nema alternativu bez Petrokemije. U onom dijelu izvornog proračuna Petrokemija ima veliki značaj, mi procjenjujemo na 30%, a na onaj nekako indirektne prihode u proračunu grada Kutine i daleko više. Tako da život u gospodarskom smislu u gradu Kutini, ali i ovaj društveni život, gledajući kulturni, sportski i tako dalje, ni približno ne bi bio na ovoj razini da nema Petrokemije. Ono što uljeva povjerenje, to je uprava koja je pokazala da zna voditi tako veliku tvrtku kao što je Petrokemija. Ono što još uljeva povjerenje, to je podrška sindikata, znači sindikat je na jednoj visokoj razini razumijevanja i zna kada treba djelovati sindikalno na određeni način. Također imamo nadzorni odbor koji je izuzetno ima dobru poveznicu između resornih ministarstva i uprave Petrokemije, tako da to nekako u to jedinstvo mislimo da će dati najbolje ono što se može u ovom trenutku za Petrokemiju, a to je u ovom procesu pronalaska strateškog partnera. Petrokemija nije zaseban gospodarski subjekt, ima veliki utjecaj na javno mnijenje i jasno da je meni kao gradonačelniku važno da su informacije točne, da nema nekako uznemirujućih informacija što djeluje sigurno na lošu poslovnu klimu u Kutini, jasno da mene dovodi u situaciju da moram u neku ruku smirivati ljude, a moram znati točne informacije. Ne bi bilo dobro da tamo proizvodnja stane. Ono za što su još Kutinčani emotivno vezani, to je odmaralište Mali Lošinj, tema o kojoj se raspravlja u Kutini već jako dugo. Na temu odmaralište Mali Lošinj ja sam održao sastanak sa načelnikom općine Velika Ludina, gradonačelnikom Popovače, oni imaju isto udio prema onoj ravnomjernoj podjeli kao što je bila u sklopu bivše općine Kutina. Jednostavno oni su odlučili čvrsto, kada smo to sve stavili na papir, su situaciju u vezi Malog Lošinja da svoj udio prodaju. Znači, situacija sa odmaralištem trenutno nije sjajna. Fizički na licu mjesta odmaralište je devastirano, u lošem je stanju i postoji interes od tamo većih subjekata, poslovnih subjekata koji imaju svoje već tamo hotele i hotelske komplekse na Malom Lošinju za kupnju udjela u tom odmaralištu. Ja još to nisam stavio na gradsko vijeće, tu temu, dok sve to ne pogledam, malo i ne razradimo sve smjerove i dok nemamo dobre argumente za da je to ispravna odluka. Ja sam osobno bio više od 10 puta u odmaralištu Mali Lošinj. Ja sam isto emotivno vezan za to odmaralište što i volio bi da ga Kutinčani ponovo koriste, no međutim čini mi se da je to jednostavno nerealno. Ja bih još spomenuo da ono što gdje glavna aktivnost i radovi su na formiranju nove industrijske logističke zone, znači ovako, onako da kažem, preko puta Peveca ispod Krča, gdje se gradi cesta, znači to je jedan dio koji će biti dio buduće zaobilaznice grada Kutine, to rade Hrvatske ceste, investicija od 17 milijuna kuna. Mi radimo ostalu, sada pripremamo se za projektiranje ostale infrastrukture, znači pristupnih cesta, vodovoda, struje i tako dalje, plina, i pripremamo su onu, da kažem, marketing za dovođenje budućih investitora na to područje. Tamo to je nešto ono što je budućnost Kutine. Ovu industrijska logistička zona tu bi išli prema Republici Hrvatskoj, prema onima svima koji znaju kod investitora traži da pogodnu poziciju u Republici Hrvatskoj, to bi ponudili grad Kutinu kao jedno dobro poslovno okruženje gdje gospodarstvo već postoji, gdje gospodarstvo dobro radi i mislim da ćemo tu sigurno napraviti određeni pomak. To će tražiti puno truda, svi me pitaju kad bude, ko će doći, to je teško reći, ali moramo stvarati preduvjete za neku budućnost, a ne samo gledati na ovu trenutnu situaciju. Veseli nas što u dobrom smjeru ide dolazak firme Ziegler, znači firma Ziegler je već zaposlila
25 do 30 djelatnika koje prevozi u Zagreb na obuku. Oni su završili onaj svoj dio preuzimanja hale i prostora bivšeg Enikona koji je u stečaju bio. Znači, ovdje su, kao što se tiče grada Kutine, izvršili proces legalizacije i sve idu bližu prema uporabnoj dozvoli, znači dobivanje uporabne dozvole za postojeću, za buduću djelatnost. Mi im pružamo maksimalno i tu ćemo napraviti sve što se može da je dovedemo onu svu potrebnu infrastrukturu koja je za njihov rad tamo nužna na tom dijelu. Oni se intenzivno pripremaju, već su uložili dosta svog kapitala, tako da to je neizbježno da će firma Ziegler doći u Kutinu. Ona će doći u Kutinu prvi masa jednim svojim segmentom proizvodnje, ali ako uzmemo činjenicu da u Zagrebu imaju prostor u najmu, a u Kutini će imati svoj vlastiti prostor, ja vjerujem da će ta proizvodnja vremenom se u Kutini u sve većem obimu preseliti i ovdje da će se preseliti u Kutinu i da će to zapošljavanje što se tiče firme Ziegler biti sve veće. Nažalost, postoji jedna činjenica da na Zavodu za zapošljavanje nema djelatnika baš onog kadra koji njima treba, već imamo dosta slučajeva da naši djelatnici iz naših drugih kutinskih firmi prelaze u Ziegler jer oni traže, na primjer, ne znam, autoelektričara, autolimara, zavarivača i tako dalje. Na zavodu našem za zapošljavanje često i nemamo takve kadrove. Isto tako u planu je dolazak iz češke proizvodnje ovdje u Selk i proširenje obima proizvodnje u Selku, znači za, to je negdje u 6. mjesecu u planu, što će isto tražiti određena zapošljavanja, dati mogućnost zapošljavanja u određenoj strukturi radnika u Selku. Evo, to je nešto s čime se Kutina susreće i što nastojimo zajedno sa Zavodom za zapošljavanje usmjeriti i vidjeti kako najbolje naći rješenja. Jedan od projekata koji će uskoro krenuti u realizaciju u Novskoj je dom za starije osobe. Trenutno se pak radi na izgradnji novog dječjeg vrtića, a u tijeku je i postupak pokretanja razvojne agencije Novske. Više donosimo u razgovoru s gradonačelnikom Marinom Piletićem. Jedan od projekata na kojemu radite u gradskoj upravi jest i projekt izgradnje novog dječjeg vrtića. Tako je. Grad Novska ima u svojoj ingerenciji jedan dječji vrtić, riječ je o dječjem vrtiću Radost, koji je proširivan 2001. godine. Međutim, očito da su neki ili trendovi ili ipak sretne okolnosti, nedostatak je smještajnih kapaciteta u, dakle, postojećem vrtiću. Mi smo za potrebe onih, dakle, klinaca, onih roditelja koji su ostali ispod crte, privremeno našli rješenje i početkom ove godine otvorili dvije nove odgojne skupine našeg dječjeg vrtića u Pastoralnom centru Blaženog Alojzija Stepinca. Međutim, zbog toga što to još uvijek nije dovoljan smještajni kapacitet za svu djecu s područja grada Novske, grad Novska odlučio se na izradu projektne dokumentacije za izgradnju novog dječjeg vrtića na lokaciji Uklade. Dakle, to je jedan stambeni kvart na području grada Novske gdje je grad osigurao zemljište i pripremio projektnu dokumentaciju. Ovih dana mi ishodimo građevinsku dozvolu i očekujemo da ćemo kroz nekoliko tjedana biti spremni za raspisivanje javnog natječaja za izvođenje radova. Ono što su nekakvi naši rokovi i ciljevi da do dana grada, dakle do Lukova 2018. godine, imamo završen objekt. Riječ je o montažnom vrtiću, dakle jednom suvremenom načinu građenja, gdje smo predvidjeli 5 odgojnih skupina za potrebe, dakle, dječjeg vrtića Radost. Mi očekujemo da će svih 5 skupina s obzirom na interes i na pedagoški standard biti popunjene, tako da taj vrtić zaista je opravdana investicija u koju mislimo uložiti nešto više od 4 milijuna kuna u 2018. godini. Trenutno u proračunu smo predvidjeli naša vlastita sredstva, ali očekujemo da će se u financiranje izgradnje ovog dječjeg vrtića uključiti i Sisačko-moslavačka županija, Ministarstvo demografije, Ministarstvo regionalnog razvoja i INA kao tvrtka koja djeluje na području grada Novske i želi svojim donacijama uložiti u najznačajnije projekte koje grad Novska kroz godinu provodi.
Također se radi i na projektu izgradnje doma za starije. Tako je. Gotovo 100 Novljana u ovom trenutku na listi za čekanje dom za starije u Sisku. Želimo zaista da i Novska postane također grad koji ima dom za starije kako ljudi ne bi morali čekati na smještaju domovima van grada Novske, nego provesti i dakle svoju najzreliju dob u gradu u kojem su živjeli, radili, u kojima je obitelj. Tako da grad Novska želi osigurati i ovu vrstu socijalne usluge u našemu gradu. Zbog toga smo pokrenuli projekt, dakle projektiranja postojeće zgrade našeg komunalnog poduzeća Novokom i Vodovod za potrebe doma za starije. Riječ je o lokalitetu koji se nalazi u samom centru grada Novske, tik uz dom zdravlja, uz laboratorije, svu dijagnostiku, tako da kvalitetna zdravstvena njega neće izostati, ali naravno taj objekt je u blizini i dakle naše škole, tako da i djeca mogu obići svoje bake i djedove. Paralelno s time, dakle, naša komunalna poduzeća Novokom i Vodovod dobili su nalog da isele iz tog prostora, da presele u poduzetničku zonu Novska. Oni to ovih dana i čine, tako da do proljeća možemo očekivati da će taj objekt biti, dakle, spreman za kvalitetno projektiranje, odnosno da u njemu neće više biti komunalna djelatnost, nego da će projektnom dokumentacijom on dobiti sasvim novi izgled i dakle novu namjenu. Trenutno po projektnom zadatku, dakle u samom tom objektu predviđeno je zajedno sa dogradnjom, predviđeno je 50 dakle smještajnih kapaciteta za potrebe doma za starije prvi put u Novskoj. Županijska razvojna agencija Simora u Novskoj je otvorila svoju ispostavu, no ona će biti tamo samo do osnivanja razvojne agencije Novske. Pa kako ide taj postupak? Vrlo dobro, s tim dakle da će Simora ostati i malo duže dok mi ne razvijemo svoj razvojni tim. Naime, razvojna agencija grada Novske počela je sa radom 2. siječnja ove godine i oni djeluju zajedno sa djelatnicima Županijske razvojne agencije u Simori. Moram vas izvijestiti da smo evo do sad od dakle mjeseca lipnja prijavili zajedno sa našom razvojnom agencijom Simorom preko 40 milijuna kuna projekata koje je grad prijavio na različite izvore financiranja. Samo u prošlom tjednu dakle, dobili smo informaciju, odnosno odluku da smo dobili za naša dva projekta 11 milijuna kuna. Riječ je o obnovi nerazvrstane ceste u Staroj Subotskoj i riječ je o projektu Zaželi na koji se grad Novska prijavio, kojim želimo osigurati još jednu novu socijalnu uslugu, dakle pomoć najstarijima i bespomoćnim na području grada Novske. Nažalost, prema našim evidencijama imamo preko 400 korisnika i zbog toga je grad se prijavio na projekt Zaželi. Zapošljavamo 40 žena kako bi pružili odgovarajuću pomoć i njegu u kući. Gradonačelniče, hvala vam lijepa. Hvala vama na poziv. U 2018. godinu Bjelovar je ušao s brojnim novostima. Najpoznatija od njih svakako je uvođenje tax-free modela, no treba spomenuti i pokretanje projekta spajanja zelene i modre brazde te promjenu imena školsko-sportsko dvorane u dvorana europskih prvaka. Više o tim temama rekao nam je bjelovarski gradonačelnik Dario Hrebak. To je ideja, rekao bih, još uvijek nepreželjenog župana pokojnog gospodina Trnskog, koji je tijekom 90. godina takvu jednu ideju imao i htio i bio na dobrom putu da se to doista i ostvari. Nažalost, evo, prerano je preminuo tragično, tako da ta ideja uvijek ostala nekako visiti u zraku. Ja imam stvarno jednog vrlo energičnog, sposobnog, mladog zamjenika gradonačelnika koji doista jako puno energije i truda ulaže u komunikaciju s našim poljoprivrednicima i OPG-ovcima. Imamo odmaralište u Novom Vinodolskom, imamo sad doista naše OPG-ovce koji su spremni, koji su
napravili jedan partnerski odnos s gradom Bjelovarom i kroz priču Bjelovarskog doručka i kroz neke druge manifestacije gdje im doista pružamo priliku i sad su jedan stupanj povjerenja se stekao i mislim da evo Igor je pokušao i ja vjerujem da će i napraviti još jedan dodatan prostor za naše OPG-ovce. Naime, dogovorili smo dakle sa gradom Novim Vinodolskim, sa njihovom gradonačelnikom i sa njihovim ljudima koji vode njihovu tržnicu, da nam ustupe besplatan prostor na njihovoj tržnici tijekom sezone. S druge strane, svakodnevno će dolaziti svježi proizvodi iz bjelovarskog kraja koji će biti i turistima, ali i građanima Novog Vinodolskog tamo omogućeni da ih kušaju i da ih kupe. A s treće strane, mi svojim OPG-ovcima nudimo naše odmaralište kako bi mogli tamo prespavati. Dakle, uvijek dvije, tri osobe mogu doći i mogu tamo prespavati i mogu prodavati. Grad ne košta ništa praktički, ne košta ni OPG-ovce ništa, jedna vrata da bi mogli plasirati svoj proizvod su ponovno otvorena. Mislim da je to jedna dobra stvar, idemo malim koracima doduše, ali mislim da je to tako najbolje, najuspješnije nego ići u neke velike projekte koji se na kraju onda ispostavljeni neće biti realizirani. Ideja je dobra, podržavamo ju i evo, mislim u sastancima sa OPG-ovcima da su oduševljeni s njom. U vrijeme kada je poljoprivredom se zapravo teško baviti, ovo je hvale vrijedna pomoć, puno njih će zapravo cijeniti ovu odluku. Pa naravno, evo, mi pokušavamo, kažem, minimalističkim nekim koracima, svaki OPG-ovac nam je jednako važan. Dakle, svima omogućiti prostor da doista svoje dobre proizvode, kvalitetne i ono što najbitnije svježe proizvode, da doista plasiraju na tržište. Imat ćemo i nekoliko manifestacija na razini grada Bjelovara tijekom godine, gdje će isto tako moći plasirati svoje proizvode. I to je ono što je nama bitno. Bitno da pomognemo ljudima i ono da pošaljemo snažnu poruku da se vrijedi isplati baviti poljoprivredom ovdje na području grada Bjelovara i da doista imamo dobre kvalitetne proizvode. Zatvorili smo u prvom dijelu godine priču dakle, da plasiraju svoje proizvode na tržištu grada Bjelovara, sada je vrijeme da se počnemo malo i širiti, da naše kvalitetne proizvode kušaju i neki drugi ljudi u nekim drugim gradovima. Jedna novost u Bjelovaru zapravo koja se pojavila zadnjih dana je što su mogli primijetiti posebice oni koji su išli prema sjevernom dijelu grada. Odnosi se na dvoranu 4. osnovne škole, poznata je kao školsko-sportska dvorana. Sada ona nosi naziv dvorana europskih prvaka. Otkud inicijativa i evo, zašto sada to? Prvo, nikad se ne treba sramiti svoje prošlosti, dapače treba se tom prošlošću i ponositi. Ja ne znam koliko gradova u Hrvatskoj, ali siguran sam da ih se može nabrojati na prstima jedne ruke, nosi i ima titulu europskih prvaka. Dakle, grad Bjelovar je jedan od tih nekoliko gradova koji se mogu ponositi da se u nekom sportu europski prvaci. Mi smo imali tu sjajnu generaciju bjelovarskih rukometaša koja je ovom gradu napravila tu čast i ostvarila taj jedan ponosni čin da su doista grad Bjelovar može smatrati gradom europskih prvaka i mislim da se mi na taj način moramo tim ljudima dodatno i odužiti, iako znamo da ima puno toga način na koji smo se već i odužili. Međutim, doista nikada nije dovoljno i ja smatram da školsko-sportska dvorana u kojoj današnje generacije rukometaša igraju rukomet, da ima smisla da se zove dvorana europskih prvaka. Bolje je dvorana europskih prvaka nego dvorana školsko-sportska dvorana. A s treće strane, želim da svi koji dođu igrati rukomet u Bjelovaru, da znaju kuda su ga došli igrati. Prošlo je jako puno godina od kada su naši rukometaši osvojili naslov prvaka i mnoge generacije nove su došle koje ne znaju. Ja bih volio da oni znaju, a s druge strane, naravno, dodatno radimo i na promociji grada,